Kako bi se poklonili herojima Domovinskog rata, u Vukovar svakodnevno pristižu brojni građani. Priprema se 30. obljetnica obilježavanja stradanja grada. Sve oči uprte su i u državni vrh koji je u svakodnevnoj svađi, no svi pozivaju na dostojanstvo. Vukovarci se pripremaju za središnji događaj obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. U oči obilježavanja grad posjećuju brojni građani iz Hrvatske, ali i oni izvan njezinih granica. U Vukovar su stigli i učenici Hrvati iz Crne Gore. Obišli su sve znamenitosti i kući odnijeli teške, ali lijepe uspomene. Meni lično je u pamćenju ostala ona grobnica sa svim stradalima iz 91. kad je bio rat. I svi oni križevi, i ono, baš ih je previše i baš nas je ono dodirnulo. Dosta toga smo naučili o hrabrim ljudima koji su pomogli Vukovaru i njihovu povijest. Najviše mi se svidio Vukovarski muzej. Učenike je primio i gradonačelnik Vukovara. Što vam se najviše svidilo u gradu? Što vas se najviše dojmilo? Vodo Toranj. Postavljao im pitanja, ali i oni njemu. Ako ste vi gradonačelnik od Domovinskog rata, što biste vi uradili? Vjerojatno bi pokušao napraviti najbolje, kao što su i ljudi koji su tada se našli na ovim mjestima pokušali napraviti u onim okolnostima najbolje što su mogli.